Ove godine smo je radili u vrlo, ja bih rekao, čudnim okolnostima. Inflacija je izuzetno visoka i tako zapravo ne pamtimo već godinu. Kao i svake godine, i ove godine smo radili košaricu koja se zapravo dijeli na tri košarice. Uvodno, tek samo kratko, dakle, naša je košarica nastala prije više godina, nastala je po uzoru na ono kako i na koji način se obilježavaju blagdani, bilo da je riječ o Uskrsu, bilo da je riječ o Božiću, bilo kojem dijelu Hrvatske, nakon što smo prikupili recepturu, nakon što smo upravo od naših starih, negdje u tradiciji, prikupili sve ono kako i na koji način se obilježava, koji su to sastojci blagdanskog stola, došli smo do ovih košarica koje su zapravo u tri vrijednosti. Jedna je ona najskuplja i ta košarica je jedina u duhu tradicije, ta košarica jedina pokriva ono što bi u normalnim okolnostima trebalo biti dostupno svim građanima u ovoj zemlji. Ona srednja već odstupa pomalo od toga i traži neke kompromise i ona najskromnija je naravno nešto što nas tek odvlači samo u pravcu da možemo dostojno obilježiti blagdan na razini da smo rekli da smo ga obilježili, ali najmanje dostojno što se tiče samoga stola. Tako u ovoj godini, u ovim vrlo visokim stopama rasta, cijena, dok na jednoj strani gledamo da su čak i zadnji podaci o inflaciji rekli da je inflacija negdje na 10,6%, ali je zato hrana poskupjela za negdje oko 15,3%. Tijekom prošle godine vrlo izdašna poskupljenja hrane u nekim trenucima i blizu 20%. I u tim okolnostima danas, kad gledamo po blagdanskom stolu, onda govorimo o košaricama koje izgledaju ovako. One se prvo bilježe od dana Velikoga petka preko Velike subote, Uskrsa, do Uskrsnoga ponedjeljka. To je blagdanski stol za tročlanu obitelj i on u ovoj verziji koja je jedina dobra, dakle jedina prava, ispravna, uskrsna košarica, potpuno u duhu tradicije, ona najskuplja, iznosi oko 328 eura. Ona srednja košarica iznosi negdje oko 204 eura, dok je ona najjeftinija, najskromnija, na razini 100 eura, nigdje ne spominjem one sitne eurocente. Dakle, u tim uvjetima vidimo koliko bi trebalo izdvojiti danas za 4 dana blagdana, da bismo koliko toliko dostojno obilježili. 328 eura.